možemo početi onda i sa službenim dijelom edukacije. Ja sam se već predstavila, Ivana Zadro iz Ureda UNICEF-a za Hrvatsku. Prije nego što produbimo sada pitanje i kontekst današnje edukacije, dala bih možda priliku da se predstave kolegica Lana i Drago, koje ćete sigurno danas puno slušati i sudjeluju u današnjoj prezentaciji. Lana, može Drago, pa onda i Niku bi zamolila da se predstavi. Dobro jutro svima, lijepi pozdrav. Moje ime je Lana Tučkorić, pravnica sam u Hrvatskom pravnom centru, organizaciji koja dugi niz godina zapravo radi u sustavu azila i imigracije, pa se tako i bavimo temom djece bez pratnje. Iznimno mi je drago i hvala na pozivu što ću danas i kao predavač, ali i što ću čuti neke stvari koje su vjerojatno zanimljive svima nama. Hvala. Hvala Lana, Drago. Dobro jutro i od mene. Drago mi je da smo se okupili u ovolikome broju i vidim da još ljudi ovoga pristižu. Moje ime je Drago Župarić-Ilić, ja sam izvanredni profesor na Odsjeku za sociologiju na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. I zapravo dugi niz godina nekako područje mog i nastavnog i znanstvenog rada, istraživačkog jesu migracije. Među njima dakako i pitanja djeca i mladih u migracijama, djece bez pratnje posebice. Radili smo neka istraživanja na tu temu još prije tamo 12-13 godina. Surađivao sam dakako i drago mi je da sam uopće prilici surađivati i sa Centrom za nestalu i zlostavljanu djecu i sa UNICEF-om. I na ovom projektu i na ovoj dionici ovoga koje ćemo onda neke rezultate našeg prikupljanja podataka koje smo imali predstaviti i tokom ovog webinara. I evo, sve vas skupa lijepo pozdravljam. Nadam se da će vam ovo biti od koristi, da ćete se moći vraćati ovim materijalima u svom svakodnevnom radu sa djecom bez pratnje. Hvala. Hvala Drago. Nika? Evo, lijep pozdrav svima. Ja sam iz Centra za nestalu i zlostavljanu djecu koji je provedbeni partner ureda UNICEF u sklopu ovoga projekta. Sve vas lijepo pozdravljam i drago mi je da ste se okupili u ovom broju. Ja vjerujem da će moja edukacija biti jako zanimljiva i jako korisna. Ako kažem imate kakvih pitanja, stojimo na raspolaganju. Evo još jednom hvala vam na razumijevanju svima zbog nastalih teškoća i drago mi je da ste svi uspjeli odreagirati i da ćete sudjelovati na ovoj jako bitnoj edukaciji. I eto, još samo jedna stvar, da nažalost trenutno reakcije nisam sigurna kako omogućiti u ovom webinar sučelju, ali da sad ne istražujemo to, upalit ću ih. Nakon pauze ćemo pronaći nekako rješenje pa ćete biti u mogućnosti reagirati sa reakcijama ako je to moguće u sklopu ovoga webinara. Tako da hvala još jednom lijepo svima na dolasku, na spajanju i evo možemo što se mene tiče započeti sa recimo ajmo reći službenijim dijelom. Hvala Nika. Ja bih možda još iskoristila priliku i pozdravila i zapravo predstavila i Draganu Tubić ispred Centra za nestalu i zlostavljanu djecu koja je koordinirala i bila vrlo važan kotačić cijele ove današnje edukacije i trebala je danas sudjelovati s nama i predstavljati određene module, ali evo iz hitnih osobnih razloga nije mogućnosti biti danas s nama. Pa nadam se da ćemo uspjeti ovako u njenim cipelama ispuniti ono što je i ona zamislila. Tokom vašeg sad predstavljena, Drago, Nika i Lana, spominje se suradnja i projekt, pa bih možda htjela nešto više reći o kakvom projektu se radi. Dakle, ova današnja edukacija dio je aktivnosti u sklopu izuzetno vrijedne suradnje Ureda UNICEF-a za Hrvatsku i Centra za nestalu i zlostavljanu djecu, te vanjskih stručnjaka Drage Župarića-Iljića sa Filozofskog fakulteta i Lane Tučkarić iz Hrvatskog pravnog centra. Ova suradnja je dio sveobuhvatnog programa podrška djeci i obiteljima u migracijama u procesu zaštite i integracije u Hrvatskoj, dvogodišnjeg programa Državnog tajništva za migracije i Ureda UNICEF-a za Hrvatsku, financiran iz drugog švicarskog doprinosa odabranim zemljama Europske unije. Program je zapravo na svom završetku. Započeo je 1.12.2023. i traje do 30.11.2025.
Vidim vrlo poznata imena koja su se danas uključila u edukaciju. Mnogi od vas sudjelovali ste ili sudjelujete ili ste čak i partneri u dijelovima ovog programa koji je zaista opsežan, a njegov cilj je da djeca i obitelji u migraciji su integrirani u hrvatske nacionalne sustave, imaju pravovremenu procjenu potreba, kao i zadovoljenje tih potreba kroz pristup visoko kvalitetnoj zaštiti, podršci mentalnom zdravlju i psihosocijalnoj podršci, mjerama integracije u školskom okruženju i lokalnoj zajednici, te ključnim uslugama u zajednici i socijalnim naknadama. Kroz ovaj program mi surađujemo sa nizom partnera i organizacija uz podršku Ministarstva unutarnjih poslova, Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, Ministarstva znanosti, obrazovanja i mladih, Ministarstva zdravstva, ali i javnih ustanova kao što je Hrvatski zavod za socijalni rad, Agencija za odgoj i obrazovanje, Nacionalni centar za vanjsko vrednovanje obrazovanja, Centar za pružanje usluga u zajednici Zagreb-Dugave, Osijek, Rijeka i Ivanec, te organizacijama civilnog društva kao što je Centar za nestalu i zlostavljanu djecu. Ima još naših brojnih partnera koju vjerujem da je vrijedno spomenuti, ali više o tome možda ćete imati prilike čuti i na završnoj konferenciji kada ćemo govoriti o rezultatima i ishodima svih područja ovog programa koji se održava 21.11. u hotelu Novotel u Zagrebu. S obzirom da znam da velik broj sudionika koji je danas s nama, što me izuzetno veseli, su i stručni radnici iz županijskih službi i područnih ureda Hrvatskog zavoda za socijalni rad, pa bih iskoristila priliku vama se posebno obratiti, jer kroz ovaj program smo ostvarili partnerstvo i suradnju sa Hrvatskim zavodom za socijalni rad. Rezultat te suradnje jest razvoj sadržaja i materijala koji bi bio koristan alat u vašem radu u dežurstvu tijekom zatjecanja djeteta bez pratnje ili grupe djece bez pratnje. Taj sadržaj je razvijen, trenutačno prolazi kroz dizajn i snimanje audio sadržaja na više jezika, ali ovim prilikom bih vam i najavila da ćemo organizirati jedno posebno predstavljanje tih sadržaja i materijala koji vjerujem da se sjajno nadovezuju upravo na ove sadržaje i materijale koje ćemo danas predstaviti. Molila bih, sada bih samo htjela nešto više reći o današnjoj edukaciji i programu. Dakle, ona je namijenjena jačanju kapaciteta pružatelja socijalnih usluga kako bi se osiguralo da djeca bez pratnje imaju pristup integriranoj, inkluzivnoj i visoko kvalitetnoj zaštiti te uslugama podrške u slučajevima kada su smješteni u centre za pružanje usluga u zajednici ili prihvatilišta za tražitelje međunarodne zaštite. Dakle, Centar za nestalu i zlostavljanu djecu kao partner Uredu UNICEF-a za Hrvatsku provodi projekt pod nazivom Put ka osnaživanju, unapređenje usluga za djecu u pokretu. Ova provedba programa podržana je od Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. U sklopu ovog programa, prije ove edukacije, održano je niz aktivnosti. Mapirana su iskustva i potrebe djece bez pratnje koja se nalaze na smještaju u Hrvatskoj, te stručnjaka koji pružaju uslugu smještaja i prihvata djece bez pratnje u sustavu socijalne skrbi. To nam je pomoglo informirati današnji program edukacije kao i specijaliziranih intervencija koje su razvijeni u sklopu ovog programa. Specijalizirane intervencije su jedan sveobuhvatan alat koji služi tome da pruži praktične smjernice, jednostavne resurse pružateljima socijalnih usluga i drugim organizacijama u radu s djecom bez pratnje, kao što je procjena rizika djeteta na njegovom putu do odredišne zemlje, načina za poboljšanje znanja o rizicima od iskorištavanja, zlostavljanja, nasilja, uključujući i rodno uvjetovanog nasilja, kao i rizicima kojima se suočavaju kroz krijumčarenje i trgovinu ljudima. A sve sa ciljem osnaživanja djeteta da prepozna rizike i informira se gdje potražiti pomoć na svom putu prema zemlji i destinaciji. Molim sljedeći slajd. Hvala, Nika. Dakle, vidjet ćete od kud je nastala ova potreba za jačanjem kapaciteta stručnjaka u sustavu socijalne skrbi.
Posljednjih godina svjesni smo svi u okviru i ove globalne geopolitičke situacije, stavlja se sve velik naglasak na jačanje sustava socijalne skrbi, a posebice kapaciteta stručnjaka u ovom sustavu, u smislu osnaživanja za pružanje kvalitetnije skrbi djece bez pratnje, ali postoji dalje neispunjena potreba za materijalima koji su specifični za rad sa djecom u pokretu, posebice s djecom bez pratnje i njihove jedinstvene potrebe dok bježe od humanitarnih kriza, sukoba, siromaštva, prirodnih katastrofa ili posljedica klimatskih promjena. Stručnjaci u sustavu socijalne skrbi opremljeni odgovarajućim vještinama i znanjem te uz podršku ključni su za unapređenje prava djece bez pratnje kroz pružanje odgovarajućih usluga i kroz adekvatno zagovaranje i poštivanje njihovih prava. Primarni cilj i ove današnje edukacije, kao i razvijenih specijaliziranih intervencija, je jačanje kapaciteta pružatelja socijalnih usluga. Prvenstveno ovdje mislimo na odgajatelje i druge stručnjake koji neposredno rade u sustavu sa djecom bez pratnje u sustavu socijalne skrbi i prihvatilištima za tražitelje međunarodne zaštite. Ali vjerujemo da ovi alati mogu biti korisni i udomiteljskim obiteljima koji pružaju skrb djeci bez pratnje, kojih je, koliko učimo i saznajemo, sve više i više. Nika, molim sljedeći slajd. Edukacija današnja kao i razvoj specijaliziranih intervencija nastala iz nekoliko razloga. Prepoznajemo iznimnu ranjivost djece bez pratnje koja su na svom putu izložena raznim opasnostima, kao što sam već spomenula, nasilje, trgovina ljudima, seksualno iskorištavanje, razne fizičke i psihičke traume. Druga svrha i razlog zbog čega smo se odlučili razvijati ove specijalizirane intervencije i provesti današnju edukaciju jest što prepoznajemo da ulaskom Hrvatske u šengenski prostor djeca bez pratnje se vrlo kratko zadržavaju, u vrlo brzom vremenu prolaze kroz Hrvatsku i stručnjaci u tome prepoznaju dodatne izazove kako pružiti adekvatnu zaštitu i podršku djetetu koje se vrlo kratko zadržava na ovom prostoru. Temelj za razvoj ovih specijaliziranih intervencija bilo je opsežno prikupljanje podataka koje sam ranije spomenula kroz intervjue sa djecom bez pratnje i mladim osobama koji su imali iskustvo dolaska u Hrvatsku kao djeca bez pratnje, te fokus grupa koje su održana sa stručnjacima koji neposredno pružaju uslugu smještaja i skrb o djeci bez pratnje. Nika, molim sljedeći slajd. Evo, kao što sam navela, namijenjena je svim praktičarima u sustavu socijalne skrbi i brige o djeci, dakle prvenstveno su tu odgajatelji u centrima za pružanje usluga u zajednici, ali prepoznajemo i korist za djelatnike prihvatilišta, za tražitelje međunarodne zaštite i organizacija koje su prisutne u prihvatilištima i udomiteljskim obiteljima, ali i organizacijama civilnog društva i volonterima koji rade sa djecom bez pratnje i drugim osobama u migracijama.